Dobra večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti. Američki predsjednik Barack Obama večeras će se obratiti naciji iz ovalnog ureda po prvi put otkada je preuzeo dužnost predsjednika. Tema, vladin odgovor na izljevanje nafte u Meksičkom zaljevu. Predsjednik Obama posjetio jednu plažu u Alabami i priključio se ručku u lokalnom restoranu morske hrane. Međutim, nema puno razloga za zadovoljstvo. Nafta se izljeva u Meksički zaljev već 57. dan, a predsjednik Obama vidi kako su njegovi ambiciozni politički prioriteti gurnuti u stranu zbog British Petroleuma. Suočavamo se s najvećom ekološkom katastrofom u našoj povijesti, s najvećim odgovorom i spasilačkim naporima u našoj povijesti. No lokalno stanovništvo nije uvjereno da je vlada dovoljno žustro i brzo reagirala. Želio bih da vlada poduzme dodatne mjere, a ne samo da lete iz Washingtona ovamo i natrag. Predsjednik Obama će u svom govoru pokušati uvjeriti Amerikance da će se stanje popraviti na onako kako je bilo ranije, te da će British Petroleum za to platiti. Stvari će se normalizirati. Ova regija koja je prošla kroz dosta teških trenutaka oporavit će se kao što je to bio slučaj i ranije. U kongresu pak danas svjedoče direktori British Petroleuma. Neki kongresnici najavili su da ih posebno zanimaju dokumenti datirani par dana prije eksplozije naftne platforme, a koji sugeriraju da je British Petroleum riskirao sigurnost kako bi smanjio troškove eksploatacije nafte na izvoru. Inače, British Petroleum do danas je potrošio 1,6 milijuna dolara na napore za zaustavljanje izljevanja nafte i uklanjanje onečišćenja. Prošle godine ova kompanija ostvarila profit od 16 milijardi dolara, odnosno 68 milijuna dolara na dan. Sljedeće, nacionalna sigurnost. Jeste li znali da se neke komponente američke putovnice izrađuju u inozemstvu daleko od kontrole? Nema lakšeg ulaska u Sjedinjene Države već s američkom putovnicom, budući da se američke državljane manje kontrolira od stranaca. To naravno znaju i teroristi. Now, despite millions spent on a passport redesign, there are new concerns about their security, and in particular, the computer chips and antennas embedded into the passport cover pages that are supposed to make them counterfeit proof. It turns out some of those key secret components are manufactured outside the U.S. in the troubled country of Thailand. Daleko od mjesta gdje je 2003. godine uhićen čelnik Al-Kaide za jugoistočnu Aziju. Američki sigurnosni dužnosnici upozorili su na ovaj problem gotovo od prvog dana kada je vladin ured za tiskanje dao ugovor kompaniji koja upravlja tvornicom u Tajlandu, uz obrazloženje da niti jedna američka kompanija ne može obaviti taj posao. An internal government inspection obtained by the Center for Public Integrity concluded in 2006. Direktor vladinog ureda za tiskanje u Washingtonu odgovara pak da se poduzimaju sve mjere kako bi se očuvala sigurnost opskrbe putovnicama. Ured za tiskanje nedavno je priopćio da će prestati koristiti usluge tvornice u Tajlandu ovog ljeta. Passport, an easy pass into the United States, something officials say terrorists know all too well. U 59 okruga Američke savezne države Oklahoma proglašeno je izvanredno stanje nakon što je u svega nekoliko sati palo kiše koliko u mjesec dana. Odvodni kanali i rijeke jednostavno nisu mogli podnijeti toliku količinu vode. Brojni građani ostali su zarobljeni u kućama ili poput ovog muškarca na krovovima automobila. Rekli su mi da skočim i otplivam do najvišeg drveta do kojeg mogu doći, što sam i učinio na sat vremena. I 17-godišnja Raquel Dawson potražila je spas na drveću, što su uživo pratile televizijske kamere. Bujica ju je u nekoliko navrata gotovo odnijela, no ipak je pribrano čekala spasilačku ekipu. Čamac sa spasilačkom ekipom, međutim, prevrnuo se, pa je trebalo uputiti drugu ekipu koja je sada trebala spasiti 4 žrtve. Premda je i drugi čamac imao problema s upravljanjem u bujici, na kraju su svi sigurno prebačeni na suho. Unatoč velikoj šteti, nitko nije smrtno stradao u Oklahomi. Nažalost, u susjednom Arkansasu pronađena je još jedna žrtva prošlotjedne bujice koja je pogodila jedan kamp. Od 20 poginulih, 7 su bila djeca. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Hvala na pozornosti i ugodan vam večer. Doviđenja.